Ovo je tek dio atmosfere s još jednog izviđačkog natjecanja, ovog puta s takozvanog kota, to jest kriškog orijentacijskog takmičenja. To natjecanje od 1994. godine organizira odred izviđača Siniša Pavković iz Križa. Kriško orijentacijsko takmičenje ove godine je tradicionalno po 19. put. Od 1994. kad su naši jaki mladi dečki krenuli sa ovim natjecanjem, do danas uspjeli smo ostvariti 19 natjecanja sa jako velikim odazivom iz cijele Hrvatske. Tako i ove godine ugošćujemo 12 starih i 12 mlađih ekipa koje se natječu u izviđačkim aktivnostima. Reći ćemo da imamo oko 180 natjecatelja od Varaždina, Lepoglave, iz Zagreba, Rijeke, Splita. Na kotu kao i na svim drugim izviđačkim natjecanjima ekipe, ovisno kojoj kategoriji izviđača pripadaju, prolaze zacrtanu stazu i pritom rješavaju određene zadatke. Mlađi i stariji izviđači trebaju prijeći različite staze te na njoj izvršiti različite zadatke. Mlađa kategorija su djeca od 5. do 8. razreda, znači od nekih 11 do nekih 15 godina. Oni se natječu znači od početka od konstrukcije staze do prelaska, pronalaska kontrolnih točaka po karti, rješavaju testove topografije, izviđaštva i poznavanja prirode, rade skicu pod kutem te pronalaze, to jest ulaze pod azimutom. Osim toga, oni se natječu i u sportskim vještinama, to su podizanje šatora, paljenje vatre, vezanje čvorova i naša kotovska, rekli bismo, igra otimanje marama. Starija kategorija izviđača, koja uključuje djecu od 16. godine života, ima nešto težu stazu i zadatke. Njihova staza malo duža, oni moraju pronaći malo više kontrolnih točaka na karti, obići jednu lijepu dionicu, isto tako raditi skicu pod kutem, profil terena, kroki, prolazak minskog polja i ove znači sportske vještine. Osim toga imaju i semafor i slanje morzovim znakovima. Kriški izviđači raduju se organizaciji kota, u čemu su s obzirom na godine njegova održavanja već potpuno uhodani. Pošto nam je ovo 19. kot, imamo jako veliku praksu u tome svemu, pa ne treba nam nešto pretjerano pripremanja, recimo od nekakvih 12. mjeseca, nekakvih 4-5 mjeseci za pripremu cijelog natjecanja. Discipline u kojima će izviđači, bilo mlađi ili stariji, pokazati svoje znanje, gotovo su jednake na svim natjecanjima, ističe Marko. Postoje državne propozicije unutar kojih mi radimo svoje neke discipline i to je u biti to. Pod državnim propozicijama. Kot je natjecanje koje uključuje brojne izviđače iz gotovo cijele Hrvatske. Među odredima koji su se ove godine odazvali na kot našao se i splitski odred izviđača Marijan. Mi smo mlađa kategorija, ovo je drugi put ovdje da smo u kotu u Križu. Došli smo na svaka natjecanja, to treba za ligu i već 2-3 godine idemo na ta natjecanja, tako stalno sva okolo. Staza je bila dobra, nije bila toliko teška kao što neka zna biti. Bilo je nekih grešaka u označavanju na karti. Znači, bile su krivo označene kontrolne stanice, ali sve u svemu staza je bila dobra, nije bilo nekih zahtjevnih puteva ni ničega. I bila je većinom ravna, tako da nije bilo nikakvih uzbrdica ni ničega. Nije bila naporna? Nije bila naporna. Na kot su po prvi put došli izviđači iz varaždinskog odreda izviđača Sirius. Prvo smo imali signalizaciju, znači zastavama smo slova slali. Na kot još od 1994. redovito dolaze i izviđači iz Rijeke. Dakle, ovo je nešto prekrasno i svi su svjesni da je to prekrasno, jer danas su nam djeca ispred kompjutera, ispred mobitela i kad vidite ovako djecu u prirodi, vidite da nešto radi, to može biti samo prekrasno i ne može biti ništa drugačije. Ivan iz Varaždina u izviđačima je 5 godina, te kaže kako ga je za tu aktivnost privuklo dosta stvari. Izleti su me dosta primamili i išli su neki ljudi koji poznam i na kraju me to primamilo, izleti, zabava, natjecanja i ljetovanje uglavnom. Filip iz Splita u izviđačima je već gotovo 9 godina. Mislim da je to onako super sport, odnosno izvannastavna aktivnost. Mislim, zabaviš se, ideš kroz šumu sa prijateljima i
uživaš. Ono po čemu su izviđači između ostalog poznati sigurno je vezanje čvorova. Neki su jednostavniji, neki teži, a svaki izviđač zna vezati barem nekoliko različitih čvorova. Ovo je jedan najjednostavniji za koje učimo poletarce, to je zastavni čvor koji služi za povezivanje zastava i arbola i njima je jako štosan jer nestaje ovako, to je najlakše i njima vrlo zabavno. Onda imamo ambulantni čvor koji služi za povezivanje rana, isto vrlo jednostavan čvor, zanimljiv. I jedan, možda meni najdraži, skraćivaljka koji služi za povezivanje, za skraćivanje konopa da ih ne moramo rezati. Isto vrlo lako nestaje. Imamo puno čvorova, je li tako? Postoje jako puno čvorova, neki služe kao prva pomoć, znači pri spašavanju unesrećenika, neki služe za povezivanje konkretnih stvari, arbola, šatora, žabica i ostalog izviđačkog pribora. Evo sad ti meni držiš mikrofon. Nije teško. Čekaj, ja ću ambulantni probati. Možda ambulantni, najbolje. Ajde, probat ćemo ambulantni. A ne mjerimo vrijeme? Ne mjerimo. Evo ga. Eto, uspjelo je. Ono što je prepoznatljivost izviđača zasigurno je i podizanje šatora. Nas je zanimalo koje greške se najčešće rade prilikom podizanja šatora tipa izviđač. Sad greške koje budu, a greške su smiješne. Bitno je zapravo da oni nauče čim prije ga dići, potruditi se, dati sve od sebe, a greške su manje bitne. Ako šator stoji, to je to, rezultat je tu. Kot je i ove godine u 3 dana svog trajanja pokazao kako izviđaštvo u Hrvatskoj još uvijek živi. Zaključak je kako se u izviđačima, pored natjecanja, dobro zabavlja, druži te se sklapaju brojna prijateljstva.